Povodom Dana grada Umaga 6. svibnja održana je svečana sjednica Gradskog vijeća grada Umaga u kazališnoj dvorani Antonio Kozlović. Sjednici je prisustvovao predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović. Pogledajmo. Dan grada Umaga ove je godine obilježen raznim događanjima, od polaganja vijenaca, glazbe u živo, svečanih dodjela zahvalnica i za životno djelo i mnogobrojnim drugim događanjima za sve ukuse i generacije. Naime, u popodnevnim satima uslijedila je tradicionalna svečana sjednica gradskog vijeća. Program je započeo hrvatskom himnom koju je otpjevala i na gitari odsvirala Elis Lovrić. Počasni gost bio je predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović. Svečanosti su prisustvovali savjetnica predsjednika Republike Hrvatske za ljudska prava Melita Mulić, saborska zastupnica Sanja Radolović, zamjenica župana Istarske županije Jessica Quavita, gradonačelnik grada Umaga Vili Basaneze, zamjenica gradonačelnika Florijana Basaneze i Mauro Jurman, načelnici policijske i vatrogasne postaje Umag, te ostali uvaženi gosti. Danas je za sve nas građane grada Umaga jedan poseban dan, pun emocija, ponosa i zahvale, dan kada slavimo obljetnicu 77 godina oslobođenja od nacifašista i priključenja Umaga matici domovini. Umag je naravno u narodno-oslobodilačkom ratu izborio i doživio oslobođenje uz žrtve mnogih ljudi koji su se žrtvovali za našu budućnost. A mi smo tu istu slobodu kasnije znali obraniti u Domovinskom ratu. Stoga bih vas ja, sve vas, zamolio da minutom šutnje odamo počast svima njima i dužnu zahvalu. Dan našeg voljenog grada, naravno, slavimo s posebnim ponosom. Prije svega zahvalim generacijama koje su nas zadužile. Naravno, nadahnuti tradicijom i poučeni složenom poviješću našega grada, čuvamo i prenašamo te istinske vrijednosti. Mudri ljudi kažu da je neprekidan rad i trud ključ za naš uspjeh. E upravo se tog principa moji kolege i ja držimo svakodnevno. Od prvog smo dana krenuli graditi i stvarati nove održive sustave grada. Bili smo i ostali ustrajni te pritom izgradili grad u kojem je raznolikost bogatstvo. Istovremeno, našim vizionarstvom i strateškim promišljanjem stvaramo, gradimo sasvim novi Umag. Simbol održive budućnosti za našu djecu. Brojnoj se publici obratio i predsjednik Zoran Milanović, koji ovom prilikom svim građankama i građanima Umaga uputio čestitke povodom Dana grada. Ja kao dječak ovaj grad u stvari pamtim kao nešto dosta razvijeno. Vrlo razvijeno, već tada. Ali okolica grada i unutrašnjost Istre je bila siromašna i možda više zapuštena. Danas to je enormna razlika i ovaj dio je jedan od ugodnijih, možda ne najbogatijih, ali sigurno ne siromašnijih dijelova zapadne Europe i na to možete biti ili ponosni ili sretni da u takvom prostoru živite. Ja vam želim da, s obzirom da ste nešto bogatiji od hrvatskog prosjeka, da se izborite kada je god to moguće za svaki euro iz europskih fondova, jer ti europski fondovi su u stvari jedini smisao našeg boravka u Europskoj uniji. Nakon uvodnih govora uslijedila je službena dodjela priznanja i zahvalnica. Zahvaljujući iznimnom doprinosu razvoju grada, godišnje su nagrade gradskog vijeća dodijeljene Zlatku Brusiću i Ekremu Kalenderu. Zahvalnice gradonačelnika ove su godine otišle u ruke Franka Sudomaka, Marije Spajić, Edija Prodana, Mirjane Lovaković te Džona Lekaja, dok je nagradu za životno djelo dobio profesor Juraj Radovčić, koji je zatvorio manifestaciju dodjele nagrada, a prigodnim govorom zahvalio se gradonačelniku grada Umaga i gradskom vijeću grada Umaga u ime svih nagrađenih.